hvala. Drago mi je da sam došao ovdje na poprište ovog događanja. Dakle, ovdje je riječ o prometnom rješenju koje je loše i na kraju tu je glas naroda postao odlučujući, jer ovdje je očito riječ o forsiranju prometnog rješenja koje je loše. Naime, u prometu je najvažnija prometna sigurnost, pa tek onda protočnost i ekologičnost. I ovdje se očito forsiralo prometno rješenje koje je nesigurno, jer ovako prometno raskrižje nema prometnu i sigurnosnu redundanciju i dovodilo bi do teških nesreća koje imaju višestruke implikacije i na sve one posljedice i na život građana, a i na ugled ove destinacije kao važne turističke destinacije. Dakle, ovdje je optimalno rješenje kružni tok koji rješava problem sigurnosti i smanjuje rizike na nulu. A zašto se formira ovakvo rješenje i forsira? Moram kazati da je moje mišljenje da su tu u pitanju interesi da se ne osiguravaju prometni i prostorni uvjeti, jer ovdje ima dovoljno prostora za kružni tok. Treba žrtvovati određene prostorne sadržaje ovdje, ali kružni tok potpuno rješava sigurnost u prometu, potpuno rješava funkcionalnost i prigovori kako to smanjuje protočnost su neopravdani, jer treba gledati sustavno. Prigušenje prometnog toka ovdje pogodno djeluje i na promet preko mosta i na cjelokupni promet naknadno i rješava promet sigurnosti. Dakle, loše je što je ovo moralo doći do ove situacije da građani moraju reagirati, jer ako bi se ovo dovršilo kako je planirano, bilo bi prometno rješenje koje je pogibelno, koje zahtijeva dodatne intervencije k regulaciji. Možda bi trebalo tu poslije postavljati uspornike i to bi bilo loše. Također, rješenje sa semaforima je znatno manje sigurno od problema koje imamo sa kružnim tokom. Dakle,